Y eso ni casa pide, y ni su casa pide. Pues bien, Y qué pasera es, porque qué pasera es poltrisata. Vais de verte tres días hasta que se mantiene el blog. Na przinu se idem obuć opratkosu na lakira nokte i sredice, jer već u 7 sati moramo biti u prelogu kad je objetnica HDZ-a 33. Međimurske županije. Idemo, bit će premijer Plenković, neki ministri, znači kaotično, žurim, moram se srediti pa ću vam se javiti na večer nakon objetnice, bye. Pak ja s tobom skupa bud, ti si moj najslajši sen. HDZ-a, dobrodošli u Međimurje. Predsjedniče, hvala vam na svim projektima koji su se za mandata vaše vlada u našoj županiji ostvarili. Zahvaljujem ovom prilikom i u ime onih koji se prave nemušti, i stalno u javnom prostoru šire teze kako je Međimurje zakinuto, kako se ništa ili premalo laže od strane države, a sve pristiglo iz EU fondova, predstavljaju kao nešto što oni isključivo sami rješavaju i s tim vlada ili ministarstva nemaju baš ništa. Sve to oni predstavljaju isključivo žalo svoj uspjeh. A o pomoći vlade, građanstvu i gospodarstvu, predsjednici županijskih odbora i poštovani prvi međimurski župan gospodine Ramušak, poštovani utemeljitelji, poštovane ministrice, poštovani ministre, draga mladeži, drage moje Katarine, dragi branitelji, drage moje HDZ-ovke i HDZ-ovci, naši gosti, hvala vam lijepa na dolasku u Međimursku županiju, hvala vam lijepa što ćemo zajedno obilježiti 33 godine političkog života. Zastupnici, kako u Europskom parlamentu, tako i u Hrvatskom saboru, poštovani ministri u Vladi Republike Hrvatske, poštovani utemeljitelji, poštovane članice Katarine Zrinski, poštovani gospodarstvenici, privrednici, poštovani članovi mladeži, dragi predsjednici, bivši predsjednici Hrvatske demokratske zajednice Međimurske županije, posebno mi vas je drago vidjeti i molim vas, dajte još jedanput pozdravite gospodina Jazbica, gospodina Ramuščaka, gospodina Plešića i gospodina Ivkovića. Velikim zadovoljstvom pozdravljam naše goste iz Krapinsko-zagorske i Varaždinske županije, župana gospodina Stričaka, gospodina Gregurevića i gradonačelnika Novog Marofa i saborskog zastupnika gospodina Jenkića. Želim svim članicama i članovima Hrvatske demokratske zajednice Međimurske županije čestitati prvih 30 godina rada i sve ono i zahvaliti se svima vama na svem onome što ste dali za razvoj ne samo stranke, nego Međimurske županije i svakog kutka lijepog našeg Međimurja. Članovi HDZ-a, čestitam vam najprije u svoje osobno ime, ime cijelog vodstva stranke, 33. obljetnicu i zahvaljujem na svemu što ste ova više od 30 godina učinili za Hrvatsku i za vaše Međimurje. Hvala vam na to. Dragi Ljubo, draga Sunčana, dragi Dražene, Kruno, Nikolina, Gordane, dragi Anđelko, Zorane, Siniša, dragi raniji predsjednici HDZ-a ovdje u Međimurskoj županiji, sve vas lijepo pozdravljam i drago mi je da smo nakon, moram priznati, ovo je 20. organizacija HDZ-a od zadnje stranke i najvažnije političke stranke u suvremenoj hrvatskoj političkoj povijesti. Imamo prigodu biti skupa i nakon pauza u vremenu
kao ekipa, 33. je po 8 sati na večer, ja vam se javim tek sad, jer cijeli dan, by the way, imam glavu polju od vremena i nekako sam loše, sad sam malo bolje, pa sam odlučila da završim ovaj tjedni vlog, jer ima već previše materijala, pa da ne bi trebao 100 godina. Uglavnom, jučer sam bila na obljetnici 30. i 3. obljetnici HDZ-a Međimurske županije i jedna predobra stvar, slikala sam se sa premijerom Plenkovićem, a još bolja, on me prepoznao još iz Splita, kako sam prije živjela u Splitu, kad sam mu rekla ime i odakle sam i htjela sam mu pokazati sliku, ali međutim to nije bilo potrebno jer me se on sjetio stvarno predobro. Onda sam se slikala sa gradonačelnikom grada Preloga i inače mojim dobrim prijateljem, Ljubomirom Kolarekom, dobrim prijateljem iz Goričana, Emanuelom Svikovićem i našom zastupnicom iz Međimurja, iz Europskog parlamenta, Sunčanom Glavak. Tu ću sve slikice upaciti. Bilo je prelijepo, trajalo nekih sati po vremena. Pozitivna atmosfera, stranačko druženje i tako doista lijepo bilo, puno sam pozitivnih doživljenja. Neke slike ću se čako okviriti jer su mi stvarno prelijepe. Također smo svršili na još nekim stranicama i portalima, to će biti te slike. Sve u svemu novo iskustvo, super dojam, sve super, jedan od boljih dana u godini. I to bi u principu bilo to od ovog tjednog vloga. Sutra ću započeti novi petak. Odlučila sam da će ovim trajati do četvrtka. Pošto za vikend idem opet možda do Zagreba, neke kvartove vidjeti, istraživati. I naravno, mi ne bi bili mi kad ne bi išli u samo korpus tjednoga. Uglavnom, to bi bilo to. Viđala mi sam, kao što sam rekla, jer mi je najlakše jer je noše vrijeme, ali bit će videa i u Europi idući tjedan. Tako da, ako vam se svidio vlog, like, napacite like, pretplatite se na moj kanal, zapratite me na sve društvene mreže, tu će biti u opisu, a mi se vidimo u novom tjednom vlogu. Bye!